Hrvatska. Pozdravim ispred kasnih desetak minuta kašnjenja. Čuli ste 35. sjednica predsjedništva HNS-a. Ključne teme su bile informiranje međusobno o provedbenim aktivnostima što se tiče prijave stranaka za izbore. I druga ključna točka je bila počinjenje procesa razgovora oko implementacije zaključaka izvanrednog sabora HNS-a koji se odnosi na one famozne zaključke, onih 7 zaključaka, evo da to malo približim, da ne ulazim u detalje. Među smo se informirali, sve stranke, kako je to dogovoreno, na zadnje sjednici predsjedništva se dogovorno prijavile na izbore za adekvatne razine vlasti. Ostali smo pri tome da HDZ predlaže člana predsjedništva, da ga svi podržimo, tako da za ta se dio nisu prijavljivali ostale hrvatske stranke. Što se tiče Republike Srpske, također je dogovor da svi zajedno idemo na izbore, što smo već jednom potvrdili, sad tražimo je to adekvatno rješenja. A za ostale stvari ćemo pokušati dogovore praviti u narednih 7 dana, pripremiti koalicijske dogovore, sporazume, kako bi se ispoštovao i onaj rok koji je naredni rok, znači prijava koalicija, to je 14.6. I oko toga nismo imali problema. Naravno, informirao sam kolege oko pritisaka, koji se svakodnevno zadnja 2 mjeseca, posebnim intenzitetom zadnjih možda 15-20 dana prave prema vijeću ministara, posebno prema ministru financija, razgovorima koji smo na tu temu vodili i ono što mislim da je pravi put kad je u pitanju naš stav, stav HNS-a, a evo i HDZ-a, dosljedno poštivati zakon, da niko nema pravo tražiti od bilo kojeg ministra kršenja zakona, što god da je za to izgovor. Svi oni koji su tražili da se donesu nekakve poprijeke, odluke oko financiranja izbornih aktivnosti, jednako su to mogli raditi zadnjih 5-6 mjeseci da dobijemo proračun. Na svu sreću, ako išta drugo smo iz ovoga dobro uradili, je da smo uspjeli u posljednjem vremenu donijeti 2 ključna dokumenta koji imaju svoj vremenski okvir. Kad su u pitanju i one odluke o fiskalnog vijeća koje su nedavno donešene, što su bile osnove za dokument okvirnog proračuna koji je ujuče završen na vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Kako da mi, ja se nadam, danas do kraja dana će ministar skupiti sve ove inicijative, prijedloge koji su došli, da će predati nacrt proračuna ka vijeću ministara. Tako da smo to što smo danas uradili ili što smo radili ovih dana, mogli smo raditi na 2 mjeseca, a ne se baviti nekim iskrivljivanjem ili tumačenjima kako neko želi ovo ili ono uraditi. Tako da je sad do nas, nek to vijeće ministara usvoji na svojoj redovitoj sjednici, a ne telefonskim sjednicama, financijski dokumenti se ne usvajaju sad da i ne na telefonskim sjednicama. I ja vjerujem da će predstavljajući vijeće ministara što skorije zakazati vijeće ministara i da vidim što jedan bi mi trebali imati nas proračuna koja onda sukladno zakonu ide svojim procedurama i da se privede kraj. Paralelno s tim, ja vjerujem da će ministar financija čim preda ovaj dokument odmah zatražiti isto tako, jer zato je rok 5. mjesec ove godine, isti zahtjev koji smo godinu i pol dana odlagali kroz fiskalno vijeće, za fiskalno vijeće, opet za okvir 2023-2025. Tako da evo i to odmah stavimo na uvid javnosti, pa da vidimo jasno ko će opet blokirati taj proces, kao što se blokirao proces donošenja proračuna bio čitavu prošlu godinu i prvih 5 mjeseci ove godine. Znači, nećemo pasti u napast pod bilo kim pritiskom da se može djelovati i kršiti zakon. Na to ne treba nam nikakav tumač, bilo čiji, dovoljno imamo instrumenata ove države da kažu kad je nešto protuzakonito. I vrlo jasno smo kazali i opredijelili danas da do kraja podržavamo naše institucije koje slijede zakone. Vidite kako je ministrica financija federacije, danas je u sudskom procesu već duže vremena, zbog toga što je uplatila sredstva kao ministra financija za jednoglasnu odluku vlade da se kupe nečiji respirator. I danas zbog toga treba ići na sud. Znači, apsolutno nam ne pada na pamet da nekoga na takve stvari mi motiviramo, a svima onima koji su danas puna usta toga pokušaja da to naglase kao blokadu bilo koje vrste, vrlo jasno ćemo govoriti, dosljedno poštivati zakon. To se odnosi i na ove strane koje djeluju ljude izvana koji nam pokušavaju slati poruke, a jednako tako na političko Sarajevo, vrlo jasno. Političko Sarajevo koje stvara toliku pomutnju, pokušaju da vodi kampanju kroz takvu jednu tezu. Moje pitanje je kako će voditi kampanju kad usvoji vijeće ministara na 5-6 dana ovaj proračun, koje će onda biti dio kampanje. Za to vrijeme tijela koja trebaju provoditi izbor imaju sve instrumente u svojim rukama da rade svoj posao. I vremenski i sadržajno.
ako to žele. Ako žele voditi političku kampanju u ime institucije gdje su već nezakonito imenovali, mogu nastaviti tako i dalje. Ja u tom želim se upitati. Ova druga točka koja je vrlo bitna bila, rekao sam, raspravili smo i detaljno, dali smjernice na koji način ćemo ići ka rješenju zaključaka, tako da mislim da ćemo u narednih mjesec dana imati opet jednu sjednicu koju ćemo govoriti o detaljima realizacije takvog jednog projekta. Evo, ja mislim da je za ovo dovoljno, izvolite s pitanjem. Hvala vam, baš molim da se predstavite prije postavljanja vaših pitanja. Kolegica se podavljava. Hoće li proći izmjene izbornog zakona o parlamentu nakon jučerašnje odluke Ustavnog suda? I drugo pitanje, mislite li da će visoki predstavnik nametnuti odluku o sredstvima za Kad dobijem odluku Ustavnog suda, tada ćemo zakazati, siguran sam, Dom naroda. Bojim se da će on to još malo prolongirati. Procedure su takve da nama nije dovoljno da neko kaže da je nešto usvojeno na Ustavnom sudu po zakonu. Oni moraju dati nam presudu, odluku svoju, opremiti je kako to priliči. Čini mi se da će se tu potrošiti, to je nagađam, 10 dana. Čim dobijemo tu odluku, ja ću zakazati hitnu sjednicu i završiti taj posao kako je to i bilo. Uvjeren sam da će na Domu naroda ta odluka. Što se tiče ovog drugog pitanja koji se odnosi na visokog predstavnika, ja sam ovih dana imao razgovore s visokim predstavnikom, mislim da ću imati i vremenu ispred nas, dao sam vrlo jasan svoj stav da bi bilo katastrofalno, pogrešno, bilo kakve odluke nametati kad je u pitanju proračun Bosne i Hercegovine. To je ključni zakon koji se donosi u Bosni i Hercegovini, koga nismo imali zadnjih godinu i pol dana i ja mislim da taj dio se ne treba dirati uopće, jer sam inače protiv bilo kakvih odluka koje bi trebale nametnuti od strane institucije visokog predstavnika. Ja mislim da ovaj pritisak koji se pravi od zadnjih 10 dana, to sam više puta kazao, da je zadnjih 5 mjeseci par postotaka tog pritiska bilo u javnosti, mi proračun imali već ima 2-3 mjeseca, ne bi uopće bila tema. Zato je moje pitanje zašto je uopće sad tema, kome treba ova tema sad? Umjesto da donesemo dokumente u ovoj državi. Moje pitanje sad svim onima koji su otkazivali sjednice fiskalnog vijeća 5 puta da se ovo ne raspravi uopće u zadnjih godinu i pol dana, koji ih spomenu u javnosti. Moje pitanje je zašto nemamo proračuna za prošlu godinu, evo, otišla iza nas. Zašto nemamo proračuna za ovu godinu? Ko je doprinio tome? Tako da, evo, rekao sam što se mene tiče, mislim da visoki predstavnik nema ni jednog razloga donositi bilo kakve odluke kad je ovaj proces u pitanju. Štovanje, sedmo ću vam sve pomoliti da prokomentirate odluku poruku praktično Ustavnog suda u smislu, dakle, vidio se, ne znam, iskustvo pročitati o makar izgledno priopćenje, u kojem se praktično kaže da to ne predstavlja pogledu vitalnog interesa, što to u sadržaju znači s obzirom na vaš prijedlog koji ga ste dostavili u Dom naroda. I drugo pitanje zapravo se odnosi na poruku koju je jučer ponovno uputio gospodin Izetbegović, da ne može manjina, pri tome aludirajući na 5 zastupnika u državnom parlamentu, odlučivati kako će biti zastupnici. Dobro, rekao sam malo, nije zgodno komentirati bilo čije odluke kad su u pitanju pravosudne institucije, istina Ustavni sud to nije. Ali u reći Ustavnog suda, dok je ne dobijem ono što sam iščitao, vrlo jasno govori, ima tamo izdvojeni mišljenja, zato će se čekano čekati opremanje te odluke, daje nam za pravo da kažemo da apsolutno što smo ih kazali u raspravi na Domu naroda, da ovo ne može biti na bilo koji način ugrožavanje interesa bošnjačkog naroda, kad je u pitanju prijedlog koji smo mi dali i kad je u pitanju, ne znam, zakonodavna vlast i kad je u pitanju predstavništvo Bosne i Hercegovine. Da li se neko slaže sa idejama, tekstom, načinom kako smo to predložili, to je nešto drugo. To ne može biti ugrožavanje vitalnog interesa bošnjačkog naroda. Pogotovo ljudi koji stalno govore kako nije dobro da biraju predstavnike Hrvatima, a onda kad dođemo do ovakvih pozicija, onda imate, evo, naravno, taj instrument je iskorišten. Ja sam i rekao neki dan, prava blokada je kad oni nisu želili doći na sjednicu. Oni su došli drugi put na sjednicu i koristili su zakonske mogućnosti. Pozvali se, Ustavni sud je odlučio, koji je odlučio, stavit ćemo na hitnu sjednicu i ja sam uvjeren da ćemo javnosti pokazati da je naš prijedlog dobar, korektan, ide kroz procedure kako treba, ne nametanja bilo čijega, nego kroz raspravu u parlamentu, pa vidjet ćemo ovo preće doći kao takav
Evo, toliko što se toga tiče. Što se tiče džihad politike koja se ugradila u kampanju, ja ne želim komentirati. Ni Izetbegovića, ni bilo koga drugog. On o manjinama već dugo priča, on vidi vrlo jasno da mu je isteklo vrijeme po puno elemenata vođenja politike na način kako je vodi. Ja sam rekao predstavnicima međunarodne zajednice kojima sam ovih dana intenzivno razgovarao, pokušaj prikrivanja kroz građansko ostvarenja unitarnog u Bosni i Hercegovini, najbolji put da se sruši Bosna i Hercegovina, to je najozbiljniji udar na Bosnu i Hercegovinu i rušenje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. To je brutalna izmjena sadašnjeg ustava Bosne i Hercegovine. Kada Hrvati govore da će predložiti nekakav ustroj Bosne i Hercegovine, onda je to antidejtonsko djelovanje, pazite. A kad se govori o građanskom uređenju, a svi vidimo šta se krije za to građanskog uređenja, kroz komentare svih onih koji su danas uključeni u kampanju te političke opcije, jasno je da njihova vizija Bosne i Hercegovine, vladati Bosnom i Hercegovinom, uvesti neke nove standarde ponašanja u Bosni i Hercegovini. Ali moram biti iskren, u jednom izjavi koja ima 10 rečenica, vidjet ćete jako puno kontradiktornosti u tim izjavama. S jedne strane vas neko pozove na partnerstvo, ali onda udruženi protiv nekoga, što je opet izazov za sebe, a onda vas s druge strane pošalje poruku da ste manjina, da nemate pravo na neke vaše stvari. Mi imamo dovoljno pravo konzumirati sadašnji ustav, a i predlagati novi ustav, novo uređenje Bosne i Hercegovine, to je najlegitimnije pravo koje imate kroz parlamentarnu proceduru, kako se to radi svugdje u svijetu, i štititi interese konstitutivnih naroda, njihovo legitimno predstavljanje, i to ćemo raditi obzirom da ja duboko vjerujem da konsocijacijska demokracija, federalno uređenje Bosne i Hercegovine nema alternative kao takve, i vjerujem da je to u konačnici put kojim ćemo otvoriti sebi kandidatski status i taj model preuređenja Bosne i Hercegovine u kojem neće neko na način kako to sad rade, ali to je, kažem, izborna kampanja već počela, to će biti još otrovnih strelica, različitih napadaja koji će ići prema Republici Hrvatskoj, kad je pitanje ta politička opcija, ne samo ta politička opcija, i prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Pa sama činjenica da nismo za 2 godine u stanju provesti bili sporazum iz Mostara, koji je potpisan od strane te gospode, dovoljno govori o vjerodostojnosti, o političkoj korektnosti, ja bih rekao čak uljuđenosti, jer ako ste stavili potpis na nekakav dokument, onda je taj dokument morate uistinu provoditi. Ne smije vam obilježje biti da više niko želi s vama potpisati dokument, jer volio bi naći osobu koja će u buduće potpisati sa kolegom Izetbegović neki dokument. Posljednje pitanje, kolega Pavković. Što se tiče Republike Srpske, mislim da smo učinili ono što je u našoj moći kao predvodnici politike Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da sam ja redovito u prigodi biti u Republici Srpskoj, bio sam i prije 7-8 dana, razgovarao sa svim našim ljudima iz svakog dijela Republike Srpske i koliko smo imali kapaciteta i mogućnost za donošenje odluka, mislim da smo i maksimalno iskoristili. I različitim partnerstvima koji smo pravili da vidi koliko toliko riješili određene probleme na terenu. Mislim da smo, i što se tiče aneksa 7, učinili toliko u izgradnji, sređivanju nekakve infrastrukture oko objekata naših ljudi koji žive tamo, ta se brojka mjeri sa nekih 8.500, mislim, objekata koji su potpuno obnovljeni. Druga je stvar da li u tim objektima danas iko živi. To se postavlja pitanje da li to bila prava politika, ali tada politika bila osigurati infrastrukturu da se ljudi vrate kao takvi. Kad znamo da istovremeno odlaze drugi ljudi iz drugih područja gdje nemamo problem kakva imamo na tom području. Pa to treba staviti u kontekst evo tih uopće migracijskih trendova koji imamo ne samo u Bosni i Hercegovini. Vrlo jasno, svaki zločin u Bosni i Hercegovini za mene ima istu vrijednost. Da li neko to komentira ili neko komentira, to je njegovo pravo. Ja nikad nisam pravio dodatak tim komentarima.
nema zločina u Bosni i Hercegovini nad Hrvatima, ali isto mislim na zločine za druga dva naroda, prema predstavnicima druga dva naroda, gdje naš stav nije identičan. Od Grabovice, Trusine, Stipića, Livada, Križančeva sela i sad mogu nabrajati Bugojna i tako dalje. Pazite, 300 logora ste imali armije Bosne i Hercegovine, užasni zločin na čitavom području Bosne i Hercegovine od strane njih i sad bi ja trebao da pravdam, kao što je neko pravdat, zločin je zločin. I tu apsolutno niko nema pravo na bilo kakvu amnestiju za onoga koji je izvršio zločin, kao što je i svaka žrtva zločina dužna naše posebne pažnje i jednog pijeteta, ako hoćete prema njima. Tako da isto mislim i na ljude u diljem Republike Srpske, ne samo u jednom području, kao i na području federacije. A što će mediji i pojedinci špekulirati oko toga, to je sasvim nešto drugo. Osuda, apsolutno, nek ima svako odgovarati za sve što je uradio, bez obzira koja je to razina pravde koja će ga stići u Bosni i Hercegovini ili vani Bosni i Hercegovini ili kroz tribunal koji je uspostavljen, iako je on politički do kraja, ali je uspostavljen pa nek radi svoj posao. Mislim, hvala, sam odgovorio na sve. Izvolite. Evo. Znači, ostavio sam kratak vas za odgovor. Izbori će biti 2.10. To sam siguran. Ostao, to sam onaj previdio. Ne vidim jednog razloga zašto ne bi bili kad su zakazani. I mi ćemo dati puni doprinos da budemo pripravni, da uvjerljivo dobijemo izbore. To je sad pomalo odgovor na vaše pitanje. Da osiguramo, iako smo natjerani da opet moramo zajedno izlaziti izbore, ne kao svi drugi, da imamo više predstavnika, da imamo tu pluralizam u našem političkom dijelu, više stranačije, ali nažalost to nužno nismo tu uspjeli uraditi, tako da sam ja uvjeren da ćemo mi imati bolji rezultat čak nego prošli put na izborima koji smo ocjenjivali kao najbolji, obilazak terena koji sam ja imao i sve kolege s kojima sam razgovarao, sve druge stranaka, to ne mogu jamčiti. A ko će biti predstavnici Hrvatskog narodnog sabora, pa i HDZ-a na listama, držat ćemo par onog i sa rokova koji opet imamo u kalendaru. Ja se nadam da ćemo mi do kraja 6. mjeseca to sve izdogovarati i siguran sam da će HDZ donijeti najbolje odluke za politiku koju predvodi i da će naši ljudi biti najkvalitetniji koji imamo, koji će moći odgovoriti zadacima, jer nas čeka, osim predsjedništva, gdje ćemo imati ogromno iskušenje, izloženost, ostalo zbog toga smo sve radili kroz domove naroda, čeka nas i vođenje vijeća ministara u narednom ciklusu 4 godine, tako da ćemo morati to prorasporediti, a naša želja je da na primjeru Mostara gradimo kadrovsku politiku za opće izbore. A to bi vam značilo da imamo mnogo osvježenja i novina kad su pitanje liste, što treba praktično pokazati kroz županijske liste, entitetsku državu, pa i za član predsjedništva. Hvala vam. Hvala.